Poštovani gledatelji, ja sam Ivana Živković i gledate vijesti Mreže TV. Nakon što je početkom srpnja Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić sa državnim tajnikom u Središnjem državnom uredu za obnovu i stambeno zbrinjavanje Nikolom Mažarom potpisao zapisnik o primopredaji Doma za starije i nemoćne osobe Glina, prva useljenja očekuju se u rujnu. Na temelju okvirnog sporazuma potpisanog između Republike Hrvatske i Razvojne banke Vijeća Europe u okviru regionalnog programa stambenog zbrinjavanja te potpisanog sporazuma o dodjeli bespovratnih sredstava za podprojekt rekonstrukcije i dogradnje, Dom za starije i nemoćne osobe u Glini zamišljen je kao trajno rješenje za stambeno zbrinjavanje osoba u statusu izbjeglica, povratnika i prognanika, koji se trenutno nalaze u objektima organiziranog smještaja te ostalih povratnika, koji zbog visoke životne dobi nisu sposobni za samostalan život. To je, evo moram izraziti veliko zadovoljstvo, najmoderniji dom za starije i nemoćne u našoj županiji, a možda i u Hrvatskoj. Dakle, radi se o jednom objektu obnove, rekonstrukcije bivše bolnice u Glini, koji će moći primiti 75 korisnika. Prema sporazumu, tripartitnom sporazumu između tada Ministarstva socijalne skrbi, Središnjeg državnog ureda i Sisačko-moslavačke županije koje smo potpisali prije otprilike 2 godine, dogovoreno je dakle da će ovaj dom biti predan županiji i da će županija o njemu skrbiti. Naime, osnivač doma za starije i nemoćne osobe u Glini je Sisačko-moslavačka županija, a Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje zadužen je za izgradnju i opremanje doma kao i izbor korisnika. Korisnici za prvi mah će biti dakle prognani, izbjegli osobe sa područja Republike Hrvatske i trebalo je biti 75 korisnika. Ovog trena prikuplja Središnji državni ured korisnike i vjerojatno će za početak biti 50 korisnika koje će Središnji državni ured prikupiti, a ostatak, dakle prema sporazumu mjesta koji će biti u mreži, dakle domova za socijalnu skrb, će pripasti dakle mogućnosti za stanovnike grada Gline i naše županije. Rekonstrukcija i dogradnja doma za starije i nemoćne osobe u Glini vrijedna je više od 30 milijuna kuna, od čega je 24 milijuna bespovratnih sredstava, istakao je župan. Ovo je jedan od objekata koji na tom području znatno podiže evo i mogućnost zapošljavanja, ali evo i gdje je u gradu Glini uz ova sredstva uloženo još puno i u novu športsku dvoranu gdje će evo taj grad dobiti određene kvalitetne uvjete. U domu za starije i nemoćne osobe Glina bit će zaposleno 30 osoba, a po upisivanju doma u mrežu domova za socijalnu skrb prva useljenja očekuju se u rujnu. Napokon je gotov šestomjesečni pregled 5 zagrebačkih mostova koji je za grad Zagreb radila privatna konzultantsko-projektantska tvrtka. Na temelju pregleda koji je grad platio gotovo pola milijuna kuna, određeni su prioriteti u sanaciji mostova, u što bi grad u narednih 15 godina trebao uložiti čak 280 milijuna kuna. Da bi zagrebački mostovi u potpunosti bili obnovljeni, grad će u sljedećih 15 godina morati uložiti 280 milijuna kuna, odnosno oko 20 milijuna godišnje. Nalaže to stanje mostova čiji je pregled za grad Zagreb obavila privatna konzultantsko-projektantska tvrtka. Pa što se tiče glavnine konstruktivnih elemenata, možemo konstatirati da su oni u zadovoljavajućem stanju, odnosno da ne prijeti ugroza vezano za imovinu, znači za vozila koje istima prometuju kao i za same građane. Iako njihovo stanje još uvijek ne predstavlja opasnost za građane, sljedećih će godina biti potrebna znatna ulaganja u održavanje mostova. Pokazuju to i popadali kameni blokovi na mostu Slobode. A analiza 5 mostova pokazuje da će najviše posla biti na Jadranskom mostu. Najznačajniji radovi će biti potrebno provesti na Jadranskom mostu, gdje je procjena troškova negdje oko 65 milijuna kuna, dalje slijedi most Mladosti, procjena je 43 milijuna, te most Slobode 53 milijuna kuna. Na svima njima potrebno je sanirati sjeverne i južne prilazne vijadukte te upravljačke prostore. Njihova obnova stoga će biti i prioritetna. Koji će prvi doći na red ovisit će o natječaju za izvođače radova. Za most Slobode tako se čeka raspisivanje natječaja za obnovu nogostupa, vijenaca te ograde vrijednog 2 milijuna kuna. Tehnička dokumentacija spremna je i za djelomičnu sanaciju.
sanaciju Jadranskog mosta. Za Jadranski most, za sanaciju dvaju krakova južnog prilaznog vijadukta i predmetnih prostorija, tehnička dokumentacija je kompletirana, te u narednom periodu slijedi raspis natječaja za izbor izvođača radova. Predmetni radovi se procjenjuju na iznos od cca 6 milijuna kuna. Gotova je i tehnička dokumentacija obnove zapadnog kraka južnog prilaznog vijadukta Mosta Mladosti, čiji se radovi procjenjuju na 25 milijuna kuna. Prije nego što započnu malo veće obnove mostova koje će se odvijati u fazama, zamijenjene će biti prijelazne naprave na 4 najprometnija mosta u gradu. Trenutno se provode zamjena prijelaznih naprava na ukupno 4 lokacije. Na 2 lokacije su već izvršene zamjene prijelaznih naprava, znači to je čvor Hrašće i čvor Jarek. Trenutno se izvode radovi na zamjeni prijelaznih naprava na Držićevoj u zoni sa Slavonskom avenijom. Riječ je o zamjeni ukupno 4 prijelazne naprave, a radovi trebali biti kompletirani sredinom 8. mjeseca. Nakon navedenih radova pristupa se zamjeni prijelaznih naprava i na Selskoj u zoni sa Zagrebačkom avenijom. A kroz izradu tehničke dokumentacije planirana je ukupna zamjena prijelaznih naprava na ukupno još 4 lokacije, to je Most Mladost, Most Slobode, Jadranski most te Stari Jankomirski most. Osim 3 najznačajnija mosta u gradu, Jadranskog te Mosta Slobode i Mladosti, grad će uložiti i u djelomičnu obnovu Podsusedskog mosta, na kojem bi kroz mjesec dana trebali početi radovi na sanaciji sjevernog stupa vrijedni 3,5 milijuna kuna. Planira se i zamjena 65 zatega i 4 pilota na Domovinskom mostu, ali i rekonstrukcija starog Savskog pješačkog mosta vrijedna čak 20 milijuna kuna. Tehnička dokumentacija za ovu rekonstrukciju tek će biti izrađena. Sisak projekti u suradnji s Upravnim odjelom za obrazovanje, kulturu, sport, branitelje i civilno društvo izradili su projekt Rukom pod ruku, faza 3, namijenjen učenicima s teškoćama u razvoju u naredne 4 školske godine. Vrijednost projekta je veća od 9 milijuna kuna. Projekt Rukom za ruku, faza 3, prijavljen je na otvoreni javni poziv. Osiguravanje pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika učenicima s teškoćama u razvoju u osnovnoškolskim i srednjoškolskim odgojno-obrazovnim ustanovama, faza 3. Grad Sisak je jedan od rijetkih gradova koji prije uvođenja europskog projekta za pomoćnike u nastavi za djecu s poteškoćama, mi smo imali i prije takav jedan vid projekta koji se financira isključivo iz gradskog proračuna, ali od razvojem i ulaskom u Europsku uniju omogućilo nam se da možemo aplicirati na europske fondove po pitanju takvih projekata. Eto, tako i ove godine smo aplicirali, sad je novitet da je to sad projekt koji traje 4 godine, ne iz školske godine u školsku godinu, tako da smo po informaciji koju imamo dobili 9 milijuna kuna. No, napomenuti treba kako, iako je vrijednost projekta 9 milijuna 60 tisuća kuna, 8 milijuna kuna je bespovratnih sredstava iz europskih fondova i državnog proračuna, a ostatak je udio grada Siska. Veseli me da se taj projekt prepoznao na razini cijele Hrvatske i veseli me da će svi ostali gradovi, pa tako i grad Sisak, imati jedan standard koji stvarno je potreban za određene učenike koji u ovom slučaju u naših 8 osnovnih škola pohađaju nastavu. Projektom će se pružiti potpora uključivanju 51 učenika s teškoćama u razvoju i zapošljavanje 50 pomoćnika u nastavi. Podsjetimo i kako je projekt Rukom pod ruku, faza 2, ispunio svoje ciljeve. Vrijednost projekta, kojim su tijekom protekle školske godine osigurana 44 pomoćnika u nastavi za 44 učenika s teškoćama u razvoju u 8 osnovnih škola s područja grada Siska, iznosila je 1.835.000 kuna. Od tog iznosa 148.664 kune osigurao je grad Sisak, dok su ostatak bespovratne sredstva. Bila je to 3. godina kako se projekt provodi, a tijekom protekle 3 godine projektom su bila obuhvaćena 134 učenika iz sisačkih osnovnih škola. Završeni su radovi na zapadnom dijelu Zagreba. Građani će moći koristiti ponovno prometnicu na Jankomiru, na kojoj je obnovljen asfalt i promijenjena signalizacija. U ulici Jankomir radovi su trajali 7 dana koliko je bilo i predviđeno. Dužina obnovljene ceste je 900 metara. Obnovljen je asfalt i promijenjena dotrajala signalizacija. Cesta je bila, odnosno kamioni su učinili svoje, cesta je bila pohabana, puna rupa.
rubnjaci sve bili znucali. Izvršili smo frezanje starog asfalta, ugradili smo dva svoja novog asfalta, ukupno 2100 tona. Zamijenili smo sve kanalske pokupce, sliničke rešetke. Iscrtali smo horizontalnu signalizaciju, uključujući i rotor, kao gore što vidite, na raskrižju Jankomirske i Ljubljanske. I ukupna vrijednost investicija vam je 2 milijuna 100 tisuća kuna. Čelni ljudi grada na kraju su zahvalili svim sudionicima u prometu na strpljenju. Slijedi pregled kratkih vijesti. U tijeku je obnova Aleje Bolonje i ulazak u Prigornicu ulicu. Bit će promjene na asfalt, kanalizacijski poklopci te signalizacija. U dužini 500 metara izvršit ćemo, koji je obično, rezanje starog asfalta. Izmijenit ćemo stare kanalske poklopce, obnovit ćemo prometnu signalizaciju i radovi će trajati negdje 4 dana. Mislimo u petak to pustiti u promet. Ukupna investicija koja se planira za te radove je oko 800 tisuća kuna, a kao što ste čuli, nastavili bi odmah i 600 metara Prigornice ulice u obnovu. To bi sad išlo iz asfalterskog programa, kad smo već ovdje sa strojevima, da nastavimo i Prigornicu, sve na zahtjev naših građana. Za vrijeme radova bit će regulacija prometa. Regulacija prometa će naknadno se napraviti, bit će obilazni pravci, građani će biti u to upoznati. Vozači koji prometuju tim dijelom grada trebaju biti oprezni i držati se pravila. Radi što boljeg informiranja građana, grad Sisak je uspostavio javni web GIS preglednik koji se nalazi na gradskoj web stranici. Riječ je o interaktivnoj karti koja omogućuje pregledavanje i pretraživanje prostornih planova za područje grada Siska i okolice. Rezultat je to nastojanja gradske uprave da najsuvremenijim informatičkim rješenjima omogući transparentan i korisnički orijentiran prikaz prostornih planova za sve potrebe korisnika. Preglednik je namijenjen svim građanima, ali i potencijalnim investitorima, te omogućuje jednostavan i brz pristup informacijama o pravilima korištenja prostora i važećim prostornim planovima na području grada Siska. Trenutno se na web GIS pregledniku može pogledati generalni urbanistički plan grada Siska, prostorni plan uređenja grada Siska, urbanistički plan uređenja centra grada Siska, te administrativne granice grada, naselja, gradskih četvrti i mjesnih odbora. Titula Zagreba kao prijatelja djece još jednom je potvrđena. Besplatni udžbenici te sufinanciranje ljetovanja na jadranskim destinacijama uz adekvatnu zdravstvenu skrb i osiguravanje zabavnih sadržaja samo su mali pokazatelj skrbi o najmlađoj populaciji. Ovoga puta na poziv predsjednika Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, prvi čovjek Hrvatske metropole posjetio je djecu koja pohađaju ljetnu školu na otoku Viru. 140 mališana ljetne praznike provodi na popularnoj hrvatskoj turističkoj destinaciji, otoku Viru. Ljetna je to škola u organizaciji Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, gdje djeca srpske nacionalne manjine kroz zabavne sadržaje u tjedan dana uče sve o vlastitoj povijesti, kulturi i baštini. Došla je iz potreba učenja srpskog jezika kod te djece koje nisu bili u mogućnosti kroz redovni obrazovni sustav sačuvati kulturu, jezik i možda dio tradicije. Djeca koja nisu u doticaju sa nekim od modela A, B ili C u obrazovnim ustanovama, tako da na ovaj način, kroz jedan kvalitetan program kojeg podupire Ministarstvo obrazovanja, mi 22 godine za redom to učimo djecu. Ono što je značajno za reći, da već imamo ovdje djece koja su pohađala ovakav oblik obrazovanja pred 22 ili 20 godina. Osim edukativnih radionica, djeca u odmaralištu Cvrčak uživaju u suncu, moru i ostalim aktivnostima. Igramo nogomet, možemo raditi bilo kakav sport, igrati sport, imamo na kraju folklor, to je super. Na moru je jako prekrasno, to mi se najviše sviđa. Tu igramo badminton, dečki većinom igraju nogomet, odbojku i takve stvari. Pozitivna iskustva i oduševljenje djece najveća su pohvala domaćinu. To znači da je Vir kao mjesto i kao otok dobar domaćin i da se i manjinske skupine osjećaju tu kao doma, a upravo je to ta i namjera. Znači da uz pripadnika srpske manjine iz Hrvatske i drugih pripadnici srpskog naroda iz regije se nađu na Viru i da uče o kulturi, uče o povijesti
i da se ne bi u budućnosti neke greške ponavljale. Kako bi i druga djeca imala priliku uživati u moru, prvi čovjek hrvatske metropole obećao je još veću financijsku podršku. Evo nas po drugi put, reče mi prijatelj Ljubojević da je ovdje u dva turnusa preko 150 djece. Ja mogu samo reći da ćemo iduće godine podebljati to na 300 i da će grad Zagreb 150 isto sufinancirati da bude 300 djece ovdje. Prema tome, lijepo je to da se družimo, lijepo je da smo zajedno, vidim da ima i prijatelja ne samo iz Hrvatske nego i Srbije i okolnih naših država. Djeca se s ljetovanja uvijek vraćaju puna dojmova i lijepih uspomena, bogatija za nova prijateljstva, a ni ovaj put neće biti iznimka. Pretposljednja skupina djece hrvatskih branitelja grada Zagreba i civilnih žrtava Domovinskog rata otputovala je na ljetovanje u Novi Vinodolski. Besplatno ljetovanje za oko 250 mališana godišnje grad Zagreb organizira već 16 godina. Već petu godinu branitelj Denis iz Zagreba prati trojicu svoje djece na besplatno ljetovanje u organizaciji grada Zagreba. Super je da su dočekali. A i mi, odlično. Prva liga i evo, to još čekamo svake godine i stvarno je super. Školarci gospodina Vrhovskog dio su od ukupno 250 djece branitelja grada Zagreba i civilnih žrtava Domovinskog rata, koji već 16 godina u organizaciji grada kreću na tjedan dana besplatnog ljetovanja u odmaralište Crvenog križa u Novom Vinodolskom. Ljetovanje im je osmišljeno, oni su potpunosti osigurani, pedagoški vođeni, znači ništa im neće faliti. Tu se sklapaju krasna prijateljstva, upoznaju se i djeca i roditelji. I ovo je ono što mi volimo reći, 16. godina da organiziramo ljetovanje djece hrvatskih branitelja, da smo generacije i generacije proveli kroz more, a kad dobijete rečenicu ovo mi je prvi put da idem u životu na more, onda znate da ste s ovim projektom uspjeli. Prolaze kroz radionice Crvenog križa, znači socijalne, humanitarne radionice, obuka za neplivače, obuka plivača da nauče plivati i znači radionice Crvenog križa, znači prvo učenje o toleranciji, humanosti i ono sve što predstavlja Crveni križ. Mlade je na ljetovanje otpratio i zagrebački gradonačelnik. Da, 65 djece branitelja, tjedan dana u Novom Vinodolskom, a mi idemo ja i Vesta dole u četvrtak u pola jedan njih posjetiti, pa ćemo jedno s malo čokoladica, bombona i keksa. Nek se zaslade. Ovo je treća od četiri skupine djece branitelja koja besplatno u organizaciji grada odlaze na tjedan dana ljetovanja. No i kad ljeto završi, Gradski ured za branitelje organizira niz aktivnosti za najmlađe, od izleta na Sljeme do raznih radionica. Organiziran je veličanstveni doček na trgu Bana Josipa Jelačića za hrvatske vaterpoliste, koji su na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj osvojili zlatnu medalju. Nekoliko tisuća građana okupilo se na trgu da ih pozdravi i čestita im na tako velikom sportskom uspjehu. Nakon 10 godina hrvatska vaterpolo reprezentacija osvojila je zlatnu medalju. Igrači nisu skrivali sreću s lica. Iznimno su ponosni na osvojenu medalju. Dva najbolja igrača u finalu su bili kapetan reprezentacije, Sandro Sukno i vratar Marko Bijač. Mislim da evo, tek danas pomalo postajemo svjesni koliko smo velik rezultat u stvari napravili tamo i ovo nam je ovakav doček i svi ovi divni ljudi stvarno su nam najveća nagrada za sve ovo što smo napravili. Iznimno smo ponosni na svaku minutu koju smo pokazali u Budimpešti. Oduševljeni smo, nismo još svjesni svega, još smo sad pod dojmom ovoga dočeka i stvarno hvala svim građanima, svim onaj koji su nas došli dočekati ovo divota. Nismo očekivali jako puno ljudi. Stvarno nešto veličanstveno, donijeli smo zlato svjetsko doma, svi smo presretni, neopisiv osjećaj. Za ovo smo radili mjesecima, ovo smo sanjali i sad smo napokon to dočekali. Reprezentaciju je pratila Janica Kostelić, koja je sretna zbog uspjeha vaterpolista. Dečki su bili superiorni i mislim da su, naravno da su zasluženo pobijedili. Kroz cijelo natjecanje, kroz cijeli turnir su pokazali jedan kontinuitet, jednu moć i nisu se dali smesti. Mislim da i navijači su nam bili odlični, bilo je nekih stotinjak naših navijača koji su zdušno navijali i oni se isto nisu dali baš previše smesti i nadglasali su Mađare kad god su to uspjeli. Navijači su pohvalili igru naših reprezentativaca tijekom cijelog turnira. Malo se osjetim taj umor, ali proradio taj hrvatski inat i želja za pobjedom, bili su psihički spremni, fizički.
jednom riječu impresivno. Ne da sam ponosan, nego sam toliko sretan i radosan što se ponovo pokazalo jedno zajedništvo hrvatskog naroda. Ponovo se pokazao čovjek koji je mogao to sve staviti u jedno. I nema bolje sada ove pobjede, biti prvaci svijeta i sad kad slavimo ponovo dan pobjede, dan Oluje, pa to je nešto savršeno. Mi Hrvati stvarno smo Bogom dani narod. Nakon osvojenog zlata, vaterpolisti se spremaju na kratak odmor od vaterpola kako bi se pripremili za nadolazeću sezonu. Sad je negdje tamo do 10.9. pauza odmor, tako da dobro ću se odmoriti. Pokušat nekako se malo maknuti od bazena i vaterpola i onda nastavak sezone, nove, početak u stvari nove sezone. Daleko od vaterpola svakako, nismo još isplanirali sve, ali daleko od vaterpola. Sad je odmor, valjda mjesec, dva dana kao kome, u kojem klubu, a onda opet za sljedeće ljeto krećemo u pripremu za europsko prvenstvo. Ovakvih rezultata zasigurno će biti u budućnosti, a to je osim ponosa i najbolja promocija naše zemlje. Koordinacijski odbor Kutina grad prijatelj djece i ove godine u suradnji s gradskim ustanovama i udrugama provodi manifestaciju Ljetna razbibriga koja je namijenjena najmlađim stanovnicima Kutine. U parku na Trgu kralja Tomislava u Kutini i ove se godine, zahvaljujući koordinacijskom odboru Kutina grad prijatelj djece, gradskim ustanovama i udrugama, jednom na tjedan organizira Ljetna razbibriga. Ljetna razbibriga je jedno krasno druženje, znači jedna organizirana akcija vezana za aktivnosti djece koja ostaju u gradu preko ljeta, znači za djecu školske i predškolske dobi. Koordinacijski odbor Kutina grad prijatelj djece Ljetnu razbibrigu ove godine organizira 7. godinu zaredom. Sastoji se od radionica koje nam priređuju naše udruge i ustanove. Zaista su vrlo raznovrsne. Radi se o interesnim radionicama. Jednu od radionica organizirala je i osnovna škola iz Banove Jaruge. Ja vam nekako uvijek nastojim od otpadnih materijala stvoriti nešto novo, tako i u svojoj školi, u sklopu učeničke zadruge, pa evo tako i danas. Iskoristili smo kartone, izrezali krugove od kartona, od razno raznih papira, brodiće, štapić od ražnjića i evo nastaje jedna ljetna avantura. Pored brojnih radionica koje se održavaju u sklopu Ljetne razbibrige, tu su svake godine izviđači te Aeroklub OSA koji posjetiteljima Ljetne razbibrige nastoje približiti aktivnosti kojima se bave. A po živosti koja svaki put vlada za vrijeme razbibrige, najbolje se vidi koliko je predškolci i školarci vole. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak dana.